Đakovačka udruga za pomoć osobama s teškoćama u razvoju Neven proslavila je 5 desetljeća svoga rada. Udruga pruža 8 usluga. Poludnevni boravak, psihosocijalnu podršku, stručnu i ranu razvojnu podršku, pomoć pri uključivanju u programe odgoja i obrazovanja, savjetovanje i psihosocijalno savjetovanje te osobnu asistenciju koja je u fazi licenciranja. Sve ove usluge koje pružamo dobivaju naši štićenici, odnosno osobe sa invaliditetom, dobivaju uputnice od Hrvatskog zavoda za socijalno osiguranje, ispostava Đakovo, to je slično kao i u zdravstvu, dobiju uputnice i s tim uputnicama dolaze u našu udrugu i mi pružamo uslugu, a uslugu onda preko uputnica naplaćujemo ministarstvu. Mi imamo odobranih preko 5 do 6 tisuća usluga godišnje, ali da imamo još toliko zaposlenika, imamo 52 zaposlenika, mogli bi pružati još više tih socijalnih usluga, jer ministarstvo daje prema broju zaposlenika licence i licence se obnavljaju svake 3 godine. Spomenute usluge, svjedoči predsjednica udruge, vrijedna su pomoć osobama s teškoćama. Naravno da se vidi napredak, pogotovo u ovim uslugama psihosocijalne podrške koju pružamo kod roditelja i rane razvojne podrške od 0 do 3 godine, odnosno od 3 do 7 godina. To su meni najznačajnije kao pedijatru usluge, jer prepoznajemo djecu koja imaju nekakvo odstupanje u svom razvoju i putem tima koji čini psiholog, logoped, radni terapeut, ja kao pedijatar, radimo i pokušavamo djecu osposobiti za redovno i normalno školovanje. Veliku obljetnicu udruga je obilježila svečanom akademijom, a održan je i poslijediplomski tečaj trajnog usavršavanja pod nazivom Utjecaj novih tehnologija i bolesti na rast i razvoj djece, u sklopu kojeg je predstavljena knjiga Maje Muškić Kisnut će kišobran. Inače, moja četvrta knjiga, ali prva životna knjiga. Riječ je o knjizi Kisnut će kišobran, koju smo napisali zapravo zajedno moj sin Stjepan i ja. Stjepan je danas 28-godišnjak, osoba s teškoćama u razvoju. Ja volim za njega reći da je moj Forrest Gump. Dakle, knjigu sam objavila upravo zbog toga da bi ona bila poticaj, priručnik, nekakva poruka svim roditeljima da se može, da smo mi zapravo blagoslovljeni, a ne da imamo križ i da je to jedan poseban osjećaj biti majka posebne osobe, biti roditelj osobe s teškoćama razvoja. Proslavi jubilarne obljetnice nazočili su đakovačko-osječki nadbiskup monsignor Đuro Hranić te đakovački gradonačelnik Marin Mandarić. To je doista jedna velika obljetnica. Mislim da biste trebali pitati roditelje one djece koja dolaze u udrugu, koje oni tamo u udrugu dovode, koliko ta udruga za njih znači, koliko ta udruga znači za njihovu djecu. I doista valja podržati rad udruge i valja podržati te roditelje. Kao grad Đakovo mislim da možemo biti ponosni što udruga poput udruge Neven djeluje u našem gradu. Ja mogu im čestitati i zahvaliti na sve što su protekli desetljeća napravili u području brige za one kojima je zapravo najteže i koji jednostavno izlaza nemaju osim rada kroz takve udruge. Ako najranjiviji među nama imaju mogućnost ostvariti svoje snove uz pomoć svih nas, tada je i zajednica zdravija i zadovoljnija, naglašavaju u udruzi Neven te ističu kako im je trenutno najveći problem nedostatak vlastitog prostora. Stoga je cilj u idućih 10 godina izgradnja vlastitog objekta.